Pozdrav svima, danas nastavljamo sa Nokia unboxingom. Ovaj put imamo Nokia 5.1, jedan jako lijepi nastavak vrlo uspješnog modela Nokia 5. Pa idemo vidjeti što se krije u kutiji. Ono što možete primijetiti da je sličan dizajn kao što je bio i kod prethodnih modela. Jako lijepo i zanimljivo pakiranje. Ovdje se odmah nalazi Nokia 5.1 pametni telefon kojeg ćemo privremeno staviti sa strane dok ne pogledamo što se nalazi u kutiji. Uz standardno jamstveni list i iglicu za SIM utor, tu su i uputstva na nekoliko različitih jezika. Također adapter, kabel i slušalice. Zapravo poprilično standardan paket, ali možemo reći nestandardan uređaj po svojoj ljepoti, a i naravno kvaliteti, kao što to i očekujemo od Nokije. No, ovaj zaslon od 5,5 inča, kao što možete vidjeti, poprilično je svijetao, jasan i ugodan za gledanje. Znači, taj veliki Full HD zaslon, idealan za gledanje filmova, surfanje internetom i slično. Prednja kamera iznosi 8 megapiksela, što je sasvim dovoljno za odlične selfije, budući da je širokokutna kamera. A sa stražnje strane nalazi se glavna 16 megapikselna kamera, koja će sa vrlo brzim autofokusom dati zaista sve detalje u vrlo kratko vrijeme. Naravno, na Nokia 5.1 nalazi se Android One, poprilično jednostavan, zanimljiv za korištenje, vrlo ugodno korisničko iskustvo. Baterija iznosi 2970 mAh, znači sasvim solidno za jedno cjelodnevno korištenje pametnog telefona. Nokia 5.1 nalazi se u Mobis HR ponudi, zato nas posjetite već danas i odaberite svoju novu Nokiju.